A duel za bronzu pratit će se naravno i masovno na velikom ekranu na centralnom trgu u Zagrebu. Tamo je naš Tomislav Cvitković. Tomo, kakva je atmosfera više od 3,5 sata prije utakmice? Jesu li se ljudi počeli skupljati? Užurbano Dalija prolaze središnjim zagrebačkim trgom. Mnogi od njih, evo, i uključujući montere koji upravo sastavljaju binu za sutrašnji doček, žele se požuriti još objedovati i vratiti se dio njih. Dio njih gledat će po ugostiteljskim objektima, dio kod kuće u društvu obitelji prijatelja, jer prilično je hladno. Temperatura blizu nule, ali vruća su srca, ne samo Zagrepčane i ovdje turista koji prolaze i sa interesom se raspituju kada je točno utakmica. Zagrebu u ovo doba godine dosta jaka turistička destinacija, ali i svi ti prolaznici žele i podižu palčeve Idemo Hrvatska. Nema previše još ljudi sa navijačkim obilježjima, ali nekako svi su puni optimizma, uglavnom prilično optimistični da će Hrvatska zaključiti ovaj put sa možda najljepšim božićno-novogodišnjim poklonom za svoje stanovnike sa broncom, i onda će sutra ovdje na ovoj bini u oko 18 sati, kada i završi mundijal, veliki finale, kada završi hrvatski reprezentativci izaći ovdje. Nekako u ovih dana između utakmice sa Argentinom i ove sa Marokom, pomirili su se ljudi, shvaćaju da je veliki uspjeh plasman među 4 najbolje. U jednom trenutku je malo bilo skepse oko imena suca, tko će suditi ovu utakmicu, ali ako je sve to sada palo u zaborav, svi jedva čekaju 16 sati početak dvoboja. Poslušajmo jedan uzorak građana koje smo anketirali maločas uz pozdrav sa središnjeg zagrebačkog trga. Sigurno očekujem treće mjesto, barem 2-1, tako da neke jedna razlika, bit će borbe, ali doći ćemo tu, bodrećemo svi i naravno, sigurno ću dati sve od sebe i nemam što reći, očekujem treće mjesto barem. Evo, ja sam čak popodne trebala raditi, ali sam to sve preokrenula, cijeli raspored, sve samo kako bih mogla doći ovdje, pogledati utakmicu i naravno da očekujem pobjeda, držim fige i sve. I veselimo se i danas i sutra, nema veze, ako pobjedimo, izgubimo, sutra ćemo mi zaželiti dobrodošlicu našim nogometašima. Na trg vjerojatno ne, ali očekujemo normalno, barem treće mjesto, ako ništa drugo. Sjećate li se bronce iz 98. Sjećam. Kako se ne bi sjetio. Sve smo pratili, jasno. Ne? Tako da, nadamo se da ćemo barem to ove godine ostvariti. Evo. Očekivanja su velika i mislim da nema razloga da se ne ponovi jedan lijep doček. Ja isto mislim, pogotovo ako počne u tandem Livaja i Petković, mislim da Maroko nema šta tražiti i da će to biti lagana pobjeda ako njih dvoje počnu.